Evo za početak, kakvom ocjenjujete predkampanju, trenutnu poziciju odnos snaga kandidata HDZ-a Vjekoslava Ivaniševića u odnosu na druge protokandidate? Pa evo, mi skromno i samozatajno radimo. Jedna samo sličica. Dok smo mi kao stranka obišli sve naše gradske kotareve, razgovarali sa članstvom, motivirali ih na djelovanje, upoznali se sa problemima, dakle, svakog mjesta i kotara. Evo, svjedočimo, jučer je SDP tek krenuo u taj obilazak. Međutim, evo, oni odmah imaju i medijski prostor i to se prati. Mi smo proteklo vrijeme iskoristili za unutarstranačku konsolidaciju, na jačanje zajedništva i prepoznavanje ključnih problema naših kvartova. Dakle, sve to smo unijeli u program kojeg sada završavamo i izuzetno smo zadovoljni sa rezultatima, prijemom našeg kandidata i kod naših članova i simpatizera. I ono što je najbitnije, mislimo da mi u biti kao stranka imamo u liku i dijelu gospodina Vjekoslava Ivaniševića najkompetentnije kandidata za gradonačelnika. Dakle, sama njegova struka izdiže ga iznad svega onoga što ovom gradu treba, izdiže ga iznad svih drugih kandidata. Dakle, riječ je o jednom skromnom, samozatajnom, radišnom čovjeku i političaru, čovjeku upravo iz ovog grada, po mjeri ovog grada koji osjeća duh našeg grada i vjerujem da će to birači na izborima prepoznati. Dakle, on je postao najizgledniji kandidat za budućeg splitskog gradonačelnika. Kome odgovara zapravo ovako velik broj kandidata za gradonačelnika u Splitu, nikad više, ali i nikad više nezavisnih kandidata i lista? Smatrate li da su se građani možda razočarali u stranke? Pa ne bih to kazao. Vjerojatno mnogi kandidati doživljavaju svoju mesijansku ulogu, misleći da mogu neke stvari promijeniti. Mnogima je to prilika i za nekakvu osobnu afirmaciju. Mene osobno i začuđuje da se mnogi kandidiraju koji apsolutno nemaju šansi prijeći izborni prag, da su se kandidirali za kandidate za gradonačelnike. To više govori o njima. Sama ideja da se neko kandidira i za čelnika drugog grada u državi, dakle, je dosta ozbiljna i normalan čovjek treba itekako odvagati. A vidimo, kažem, kroz proteklo razdoblje, kroz listu Velog mista ili kroz Kerumovu vlast, mislim da dolazi vrijeme kad će ljudi prestati eksperimentirati sa nezavisnim listama. Mi kao stranka smo prošli svoju katarzu, istjerali smo lopovluk iz stranke, vratili smo poštenje, konsolidirali smo se i u tom smislu, evo, i kroz naše kandidata ponudili smo ono što je najbolje i vjerujem da upravo s time šaljemo jednu poruku i sa našim kandidatom, a evo i listom ljudi koje ćemo ponuditi Splitu, da želimo najbolje, da želimo pokrenuti naš grad. Tko je prema vašem mišljenju najozbiljniji protukandidat evo do sada predstavljenih? Pa što se tiče protukandidata, mislim da gospodin Ivanišević nema ozbiljnog protukandidata, a mi kao, evo, stožerna stranka, ako gledamo čisto snagu i djelovanje političkih opcija, mislim da je najizgledniji protukandidat, dakle, osoba s kojom će se sučeliti naš Vjeko Ivanišević je gospodin Baldazar iz SDP-a. Kada ćete predstaviti zamjenike gospodina Ivaniševića? Hoće li biti po tom pitanju iznenađenja, hoće li biti koalicija možda ili će biti, kako se špekulira po gradu, da će HDZ u Splitu ići samostalno na izbore? Evo, razumijemo interes javnosti, dakle, za ovo pitanje i mi upravo dovršavamo razgovore i pregovore sa potencijalnim partnerima. Mi bismo voljeli, kad bismo mogli sami dobiti vlast u gradu Splitu, i mislim da je tada najčistija i najjasnija situacija kad jedna politička opcija vlada, to otvara prostor i bržem izgrađivanju i sustava i rješavanju problema. Ti pregovori su, kažem, prije završetku. U svakom slučaju, i kroz ponudu sa potencijalnim partnerima, ne radimo matematičku koaliciju, nego programsku. Dakle, i tu nam je u prvom redu bitna stručnost i poštenje. Dakle, time ćemo se voditi prilikom predstavljanja tih kandidata. Program smo dovršili, u tijeku je njegovo tiskanje, tako da početkom mjeseca travnja prilikom predstavljanja našeg programa vjerujem da ćemo otprilike i privesti kraju definiranje i najbližih suradnika gospodina Ivaniševića. Hoće li izbori za Europski parlament donekle umrtviti vaše lokalne izbore, odnosno interes građana za lokalne izbore?
Pa evo, bilo je veliko je u biti iznenađenje preuranjeno provođenje izbora za Europski parlament. Očito da aktualna vlast se plaši rezultata na lokalnim izborima i želi na ovaj način preduhitriti i provođenje novih izbora, ojačati svoju poziciju. Mislim da je to šteta, da to izbunjuje građane, da ih i odmiče od fokusa za lokalne izbore. I mislim da je općenito, nema nikakvoga smisla provoditi duple izbore i bacati 70-80 milijuna kuna u vjetar koliko košta provođenje ovih izbora. Provedba izbora za Europski parlament moglo je biti istodobno kada su bili izbori za lokalnu samoupravu, tako da s ovime se pokazuje ova sva rastrošnost ove vlasti, a nema prostora za rastrošnost. Vaše kandidata Vjeku Ivaniševića sve se više može vidjeti u društvu kandidata, također HDZ za Splitsko-dalmatinskog župana, gospodina Zlatka Ževrnje. Je li to način, novi način rada HDZ-a i funkcioniranje? Pa mi možemo reći da zbilja djelujemo na novi način, da smo postigli jedno zajedništvo grada Splita i županije, što do sada nije bio slučaj. I mi smo iz nekoliko razloga opredijelili se strateški da vežemo i kandidata za gradonačelnika i kandidata za župana. Prije svega jer je riječ o izuzetno pozitivnim osobama, ljudima koji se međusobno dobro slažu i sa gospodinom Ivaniševićem kao uspješnim arhitektom, čovjekom o čijim ostvarenjima na svakom koraku svjedočimo u Splitu i sa gospodinom Ževrnjom, najsposobnijim načelnikom općine i najpoznatijim gospodarstvenikom u Hrvatskoj, šaljemo jednu poruku da poštujemo, da prepoznajemo rezultate i da s ljudima koji su ostvarili te rezultate želimo i pridobiti povjerenje građana na izborima. Drugi motiv što nam je bio, što se poslovi grada i županije u značajnoj mjeri isprepleću. Dakle, ima mnogo zajedničkih točaka od infrastrukture, cesta, rješavanja otpada do ne znam čega. I ako nemate sinergiju i dobru suradnju između čelnih ljudi grada i županije, otežano je rješavanje tih pitanja. Naravno da nam je cilj da s tim sinergijskim učinkom potegnemo i do državne razine, pa evo i do europskih fondova i s time stvaramo jednu novu pozitivnu priču, vjerujem najljepšu u našoj zemlji. Nakon održanog okruglog stola, što možemo reći koja su tri najvažnija problema grada Splita, ali i sugrađana? Pa evo, pod dojmom tog okruglog stola i pod dojmom razmišljanja i gospodarstvenika mogu reći da su to investicije, investicije, investicije. Dakle, možemo mi pričati o svemu ostalom, međutim, zbog nedostatka investicija, raste i nezaposlenost, otežava se i socijalna klima, dakle staju kompletno svi oni pozitivni procesi. I upravo evo i naše težište i naša poruka će biti sa jačanjem poduzetničkog duha, stvaranjem, pretvaranjem administracije gradske u jednu povoljnu situaciju koja će biti na usluzi poduzetnicima. Promijenit ćemo dakle ukupnu percepciju, jačat ćemo taj poduzetnički duh. Svjedoci smo također već prije 3-4 godine poduzetnici su ponudili 20 različitih razvojnih projekata gradu. Od njihove realizacije nema ništa, dakle niti jedan uopće nije započeo i smatramo upravo da trebamo otvoriti prostor investicijama. Na taj način ćemo smanjiti nezaposlenost, poboljšat ćemo socijalno stanje i praktički omogućit ćemo našem gradu da na kvalitetan način skrbi o svim onim aktivnostima i potrebama za kojima je nadležna gradska uprava. Kako ocjenjujete rezultate izbora u Splitu? Hoće li biti drugog izbornog kruga? Točnije možemo pitati što kažu do sada napravljene ankete. Pa gledajte, što se tiče županije, siguran sam da ćemo pobijediti u prvom krugu jer mali broj kandidata, gospodin Zlatko Ževrnja, vjerujem da pobjeđuje u prvom krugu jer Ivan Grubišić mu je protukandidat i ne znamo još da li će se netko u međuvremenu pojaviti. Spomenuli smo da u gradu Splitu imamo ogroman broj kandidata, već za sada jedno 9. Naravno da na toliki broj kandidata nitko ne može očekivati da pobjedi u prvom krugu. Gospodin Ivanišević je glavni favorit. Vjerujem u drugom krugu da ćemo se susresti u srazu sa SDP-ovim kandidatom, gospodinom Ivom Baldazarom.